Osječki pothodnik na trgu Ante Starčevića, oštećen tijekom ratnih razaranja, ali još više zbog starosti i neodržavanja, postaje više ruglo nego gradska atrakcija. Jedan od razloga lošeg održavanja pothodnika i njegovog propadanja su i velika dugovanja zakupaca poslovnih prostorija i izloga. Zbog toga je Ured za obranu općine Osijek preporučio raskidanje ugovora s postojećim korisnicima te prenamjenu i adaptaciju većih poslovnih prostora. Prema planu Uprave za obranu, koji je vlasnik prostora u dvonamjenskom atomskom skloništu, i odsjeka agencija Sekretarijata za privredu i rad, koji raspolaže poslovnim prostorima na području Osječke općine, Osijek će u najskorije vrijeme umjesto tog devastiranog prostora dobiti reprezentativni trgovinski centar. Za svaki poslovni prostor već je sada određena namjena koja se ne može mijenjati. Idejni projekt preuređenja izradili su stručnjaci Osječkog zavoda za urbanizam, a uskoro bi mogli početi i građevinski radovi. Ako se ispune planovi, reprezentativni trgovački centar u središtu grada mogao bi biti završen do ljeta ove godine. Od danas je u dnevnim novinama Glasu Slavonije u funkciji fotoosvjetljivač, uređaj koji znatno ubrzava pripremu novinskih stranica i poboljšava njihovu kvalitetu. Fotoosvjetljivač novinsku stranicu printa izravno na film, uključujući i fotografije. Na taj se način izbjegavaju papirna montaža, reprofotografija i dio filmske montaže. Za samo 15 minuta nakon prijeloma stranica je snimljena na film i spremna za daljnju obradu. Ovim načinom pripreme stranica mogućnost pogreške je svedena na najmanju moguću mjeru, a u odnosu na do sada korišteni laserski štampač dobiva se 8 puta veća rezolucija. Ovo je prvi fotoosvjetljivač u jednim dnevnim novinama u Hrvatskoj, a do sada su ga koristile samo redakcije nekih tjednih izdanja. Kazne za nedozvoljeno parkiranje, posebice na javnim površinama, zbog smiješno malih iznosa pokazale su se kao potpuno neefikasnim. Stoga su gradske vlasti odlučile povećati te iznose, nadajući se da će tako ipak utjecati na prekršitelje. Ukoliko netko svoj automobil parkira na javnoj površini gdje je to zabranjeno, platit će kaznu od 6.000 hrvatskih dinara. Hrvatski autoklub ubuduće će odvoziti napuštene, oštećene i neregistrirane automobile i kamione. Za povrat vozila vlasnik će platiti kaznu, odvoz, ležarinu i troškove postupka. Uređena parkirališta pod Dravom i na Zrinjevcu uglavnom su prazna jer je većini vozača očito jednostavnije parkirati automobile na glavnom Osječkom trgu te na gradskim zelenim površinama. Upravo zbog takvog načina parkiranja mramorne ploče na trgu su oštećene, a zelene površine pretvorene su u blato. Jedna od dvije najistočnije točke Slavonije koje su pod kontrolom Hrvatske države jest mjesto Lipovac, udaljeno samo 1,2 km od nekadašnje autoceste Bratstvo jedinstvo i otprilike isto toliko od granice sa Srbijom. Na kilometar udaljenosti od Lipovca nalazi se kapelica Svetog Luke, zvana Lučica, koja datira još iz srednjeg vijeka i spomenik je kulture A kategorije. Starost kapelice Svetog Luke još od srednjeg vijeka, odnosno vrijeme koje je prohujalo pored nje, donijelo je mnogo ratova, sukoba i borbi koje su vođene najrazličitijim oružjem i ni jedno od njih Lučicu nije niti dotaknulo. Sve do 1991. godine i agresije s istoka. Danas je kapelica Svetog Luke oronula i uništena hrpa starih cigala koje se još nekako drže jedna na drugoj. Potpuno devastirana unutrašnjost grubo se otkriva golemim rupama nastalim nakon direktnih pogodaka tenkovskim i drugim razornim projektilima. Jedini vjernici koji danas posjećuju kapelicu Svetog Luke su pripadnici 3. satnije 131. brigade Hrvatske vojske i policajci na punktu Ministarstva unutrašnjih poslova na autocesti. U Osječkoj gradskoj i sveučilišnoj knjižnici sinoć je održana književna tribina o preustroju kulture ka tržišnom načinu poslovanja i marketingu kao mogućem pokretaču ovoga preustroja. Uvodnu riječ dale su djelatnica gradske i sveučilišne knjižnice Silva Pavlinić i voditeljica tribine Helena Sablić. O samoj temi marketinga u kulturi kazivali su Marcel Meller, predavač na Ekonomskom fakultetu, Zvonimir Ivković, intendant Osječkog Hrvatskog narodnog kazališta, Vlastimir Kusik, kustos Galerije likovne umjetnosti, Željko Lončar, šef agencije za marketing Glasa Slavonije i Ivica Vuletić, vlasnik knjižare i antikvarnice Nova. Marcel Meller na početku tribine iscrpno je upoznao nazočne s definicijom i osnovnim postavkama marketinga općenito, kao i o mogućim smjernicama marketinga u kulturi.
Nakon njega Zvonimir Ivković govorio je o Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku kao najvećoj i najproblematičnijoj gradskoj kulturnoj kući u spomenutome kontekstu kojoj su za rad potrebna znatna financijska sredstva. Vlastimir Kusik je naglasio kako kultura ne smije trčati za vulgarnim marketingom, nego upravo obrnuto. Marketing, i to onaj kompetentan i stručan, mora u kulturi vidjeti svoj profitabilan interes. Željko Lončar je kazivao o funkcioniranju marketinga u svojoj kući Glasu Slavonije, jasno pokazujući kako je upravo briga za kulturu kao mogući interes marketinga već itekako nazočna u svijesti marketinških djelatnika Glasa Slavonije. Osječka veterinarska stanica i ove će godine organizirati veliku akciju cijepljenja pasa. Svakoga dana od 1. do 13. veljače u vremenu od 15 do 17 sati djelatnici veterinarske stanice obavljat će cijepljenje pasa u pojedinim dijelovima grada prema naprijed utvrđenom rasporedu. Zakonsku obvezu cijepljenja pasa protiv bjesnoće koju imaju svi vlasnici pasa posebice je važno provesti ove godine zbog poznatih događaja pojave te smrtonosne bolesti kod mačaka i pasa na užem gradskom području. Pored zaštite svog ljubimca, vlasnik na taj način štiti i sebe, te ostale ljude i životinje od te opake i neizlječive bolesti. Uz cjepivo protiv bjesnoće svaki pas dobija i sredstvo protiv parazita, a vlasnik će nakon cijepljenja psa dobiti markicu i knjižicu kojom se potvrđuje obavljeno cijepljenje. Cijena cijepljenja pasa tijekom akcije bit će 8.000 hrvatskih dinara. Cijepljenje pasa protiv bjesnoće tijekom akcije, a i nakon nje, obavljat će se i u veterinarskoj stanici Osijek na Vinkovačkoj cesti. Svakog dana od 8 do 13 i od 17 do 18, a subotom do 12 sati. Posljednjih dana Osječane su ponovo iznenadile niske zimske temperature. Ipak, bez obzira na ovaj novi val hladnoće, postrojenja za električnu i toplinsku energiju Osječke termoelektrane Toplane rade bez zastoja i opterećenja. Grijanje stanova na području Osijeka priključenih na gradsku toplanu za sada se odvija bez većih problema. Opskrba prirodnim plinom je zadovoljavajuća i nema nikakvih informacija da će doći do bilo kakvog zastoja u isporuci tog energenta. Dakle, korisnici centralnog grijanja neće osjetiti nikakvu temperaturnu razliku u svojim domovima ukoliko se zima još više zaoštri. U kavani hotela Central danas je održana konstituirajuća sjednica Turističkog sabora, Turističke zajednice Osijek. Turistička zajednica Osijek osniva se glede ostvarivanja i promicanja identiteta i ugleda turizma grada te podizanja kvalitete usluge. Skup je otvorio predsjednik izvršnog vijeća Skupštine općine Osijek Branimir Glavaš riječima da je počela nova etapa u razvoju suverene Republike Hrvatske i novi način rada i razmišljanja u Osječko-baranjskoj županiji. Skori povratak na okupirana područja između ostalog pridonijeti će i razvoju turizma. Dakako, svoj puni doprinos tome moraju dati turistički djelatnici i tako stvoriti uvjete za razvoj grada i regije, istaknuo je gospodin Branimir Glavaš. Za predsjednika zajednice imenovan je dr. Damir Klasiček, dok je zamjenik predsjednika postao Ivan Jukić. Predstavnik Turističke zajednice Osijek u Turističkom saboru Hrvatske bit će Marijan Bulat. Uz ugledne turističke djelatnike i predstavnike izvršnog vijeća Skupštine općine Osijek, sjednici je bio nazočan i predsjednik Turističke zajednice Hrvatske Milivoj Franić. Stanovnici naselja na lijevoj obali Drave, Tvrđavice, Podravlja i Biljske ceste od subote navečer nemaju pitku vodu. Naime, jučer poslijepodne jedan od blokova koji se skidaju sa srušenog Dravskog mosta je pao i pokidao cjevovod. Dežurne ekipe gradskog vodovoda su odmah intervenirale i otklonile lom, no zbog niske temperature voda koja je ostala u cijevi se zaledila. Zbog toga su tijekom današnjeg dana na lijevu obalu Drave upućene cisterne gradskog vodovoda s pitkom vodom i vatrogasne cisterne koje će dovoziti vodu za sanitarne potrebe. Jedino što se u ovom trenutku moglo učiniti već je učinjeno. Cisterne su na lijevoj obali Drave, a sve ostalo je u rukama prirode. Ukoliko temperatura naraste, ledeni će čep popustiti i u funkciji će ponovo biti privremeni cjevovod preko srušenog mosta. Ovaj događaj mogao se i izbjeći da je prije početka radova na otklanjanju ruševina mosta i gradnje novoga postavljen novi cjevovod preko željezničkog mosta. No, za sada je to kasno i jedino što u ovom trenutku preostaje stanovnicima naselja s lijeve obale Drave i vodovodu je iščekivanje nešto viših temperatura i popuštanja ledenog čepa. Lutkarska predstava Postolar i vrag Borislava Mrkšića po pjesmi Augusta Šenoje svečano izvedena jučer kao treća premijera ove sezone u Osječkom dječjem kazalištu. Predstava je obnova stare izvedbe iz 1981. godine kada su redatelj Borislav Mrkšić i scenograf i lutkar Branko Stojaković zajedno s tadašnjim ansamblom dječjeg kazališta dali jednu od najboljih predstava u povijesti djelovanja osječkih lutkara.
Naime, Postolar i vrag jedna je od najznačajnijih predstava Osječkog dječjeg kazališta, a posljednji puta pred osječkom publikom igrana je prije više od 10 godina. Da bi se postigla što bolja autentičnost prvotno formirane predstave, ponovnu postavu Postolara i vraga na kazališne daske izveo je njegov prvi redatelj Borislav Mrkšić uz pomoć originalnih lutki i scenografije pokojnog Branka Stojakovića, koja je ostala neoštećena tijekom višegodišnje stanke. Svježina i originalnost pristupa nameće se i danas, čineći ovu predstavu atraktivnim doživljajem u kojem uživaju ujedno i roditelji i djeca. Prekrasan tekst Augusta Šenoje govori o vječnoj borbi dobra i zla, čovjeka i vraga. Šenojina veza s usmenom narodnom tradicijom u predstavi je izražena u sceni i kostimima glumaca animatora, te u glazbi Branka Mihaljevića, koji svojom stalnom i uspješnom suradnjom s dječjim kazalištem daje već prepoznatljivi imidž osječkoj dječjoj sceni. Glumci Osječkog dječjeg kazališta u sastavu Ante Zubović, Zvijezdana Čubra, Tihomir Grljušić, Lidija Kundert, Đorđe Dukić, Aleksandra Colnarić, Inga Šarić, Siniša Ardalić i Domagoj Čavčić čine glumački postav predstave koji je uspješno revitalizirao zaboravljene stihove. Obnova predstave Postolar i vrag posvećena je kao ljudski i prijateljski omaž tragično preminulom scenografu i lutkaru Branku Stojakoviću, koji je poginuo 1992. godine na povratku iz Osijeka s generalnog pokusa svoje predstave Botafogo. U nazočnosti Karla Karačića, osječkog gradonačelnika, Marka Kvesića, povjerenika Hrvatske vlade za općinu Beli Manastir, te Stjepana Lukića, upravitelja Centra pošte Osijek, danas je u Podravlju svečano puštena u rad pokretna pošta. Nova pošta pružat će poštanske usluge mještanima mjesnih zajednica Tvrđavica i Podravlje. Ovo je ujedno i prva pošta na lijevoj obali Drave od početka agresije na Hrvatsku i prva pošta uopće za stanovnike Tvrđavice i Podravlja. Inače, pošta je smještena u kamionu koji je preuređen za potrebe obavljanja svih poštanskih usluga. Tako će mještani ovih mjesnih zajednica na lijevoj obali Drave moći koristiti usluge telefoniranja, uplate i isplate, te prijema i slanja pošiljki. Kako je rečeno na današnjem sastanku Komisije za utvrđivanje prijedloga imena naselja, ulica i trgova u Osijeku, novo teritorijalno ustrojstvo Republike Hrvatske donijelo je ovoj općinskoj komisiji dodatne poteškoće. Naime, Osijek je dobio status grada, a pojedina okolna naselja njegov su sastavni dio ili pak posebne općine. Tako je moralo doći do korekcije pojedinih naziva predloženih ulica za Sarvaš, jer istoimene ulice postoje u Osijeku, a Sarvaš je po novom u sastavu grada Osijeka. Danas je komisija pod predsjedanjem doktora Stjepana Sršana prihvatila i prijedlog da Čepinska cesta u cijeloj dužini promijeni naziv u ulicu Svetog Leopolda Mandića. Donešeni su također prijedlozi o promjeni naziva ulica u Tenju. Unazad 2 godine 220 osječkih ulica dobilo je novo ime, pa je razumljivo da se građani vrlo često teško snalaze s pojedinim nazivima. Komisija stoga drži da bi svakako bilo od velike koristi objaviti novi vodič kroz grad koji bi sadržavao sve nove i stare nazive ulica i naravno novu kartu grada. Osječka katedrala, koja je bila jedna od najčešćih meta četničkih napada, pretrpjela je teška oštećenja. Između ostalog, potpuno je uništen i gromobran na crkvi. Radove na pripremama za postavljanje nove gromobranske zaštite obavili su djelatnici osječkog poduzeća Elektrometal. Kako od zemlje do vrha tornja gdje je potrebno postaviti gromobran ima 90 metara, pomoć osječkim djelatnicima danas su pružili zagrebački alpinisti. Naime, 2 vješta penjača danas su, privlačeći pozornost mnogih prolaznika, postavili gromobran. Inače, završetak radova na katedrali očekuje se sredinom ovog mjeseca. Zorislav Laksar, djelatnik je osječke tvornice Žigica Drava, varilac koji se nikada do početka rata protiv Hrvatske nije bavio umjetnošću. Tek početkom bombardiranja Osijeka, promatranjem događaja, ljudi i njihovih tragičnih sudbina, te prikupljanjem šrapnela, ostataka raznih projektila koji su pogađali grad i njegovu tvornicu, nastala je i ideja o skulpturama. Zorislav Laksar prikupljao je gelere na raznim mjestima, spajao ih varenjem i napravio zanimljive i dojmljive skulpture. Prvi radovi izloženi su na njegovom radnom mjestu, a potom su zbog velikog zanimanja inozemnih poslovnih partnera Drave prikazani i u Njemačkoj, u gradu Forheimu. Materijala je bilo mnogo, prikupljenog na krovovima zgrada i tvornice, te u Nemetinu i Briješću, tako da je Zorislav Laksar do sada napravio 20-ak skulptura. Budući da je materijal ratni, takvi su i motivi ovih dijela, koja prikazuju ranjenike, prognanike, invalide,
a jedna od najzanimljivijih skulptura je Raspelo. Jedna skulptura rađena je po uzoru na poznatu fotografiju Glasovog fotoreportera Gojka Mitića, na kojoj Zoran Vlaškovac, hrvatski vojnik, nosi dijete prognano iz Aljmaša. Zorislav Laksar do sada je dobio mnogo ponuda za izlaganje skulptura u inozemstvu, posebice Hamburgu. Međutim, kako ove skulpture Osječani još uvijek nisu imali priliku pogledati, gospodin Laksar ih je odlučio prvo prikazati svojim sugrađanima, naravno ukoliko za to dobije priliku. Poučen lošim iskustvom s prošlih izbora, kada je veliki broj nepropisno postavljenih stranačkih plakata uništio pročelja osječkih zgrada, Sekretarijat za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne poslove općine Osijek donio je rješenje o načinu plakatiranja. Naime, prema tom rješenju političkim strankama, organizacijama i neovisnim kandidatima dozvoljava se reklamiranje u cilju predizborne promidžbe na području grada i općine Osijek do 14. veljače. Plakate, reklame i drugo treba postavljati na oglasnim stupovima, panoima, ogradama i pokretnim panoima. Zabranjeno na rasvjetnim stupovima te crtanje i bojenje znakovlja po pločnicima, prometnicama, fasadama i izlozima bez suglasnosti vlasnika. Kako se ne bi dogodilo da poslije predizborne promidžbe stranka zaboravi ukloniti svoje plakate s gradskih ulica, pa to netko mora učiniti umjesto njih, prema rješenju Sekretarijata političke stranke su dužne uplatiti 500.000 hrvatskih dinara u korist depozitnog računa službe za zajedničke poslove općine Osijek s naznakom depozit troškova uklanjanja plakata. Ovaj depozit dostajat će za uklanjanje plakata nakon izbora ukoliko to stranke same ne učine. Postavljanje pokretnih naprava dozvoljeno je na trgu Ante Starčevića, trgu Bana Jelačića, trgu Slobode i trgu Lavoslava Ružičke, time da ne zauzimaju površinu veću od 3 četvorna metra. Oni koji se budu ponašali suprotno rješenju Sekretarijata za urbanizam, tragovi njihove predizborne kampanje bit će uklonjeni već na početku i to na teret stranaka. U predsjedništvu Skupštine općine Osijek danas je održan svečani prijem za predstavnike INE iz Zagreba i Inter INE, poslovnice iz Frankfurta, koji su poklonili 5 polovnih autobusa Osječkom gradskom prometnom poduzeću. Ugledne goste iz Zagreba i Njemačke pozdravili su Karlo Karačić, gradonačelnik Osijeka, Branimir Glavaš, predsjednik izvršnog vijeća, Ivan Štark, dopredsjednik, te Adam Meštrović, zastupnik u Hrvatskom saboru. Inače, autobusi su nabavljeni posredstvom Katoličke crkve iz Rothheima, a nabavku je financirala INA iz Zagreba i njena poslovnica iz Frankfurta. Inicijativa cijelog ovog projekta krenula iz Osječkog izvršnog vijeća, a na realizaciju se čekalo samo mjesec dana. Prema riječima Mladena Zlamalika, predstavnika Inter INE iz Frankfurta, ovo je samo prvi dio jedne šire suradnje između INE i Osijeka koja će biti nastavljena i u buduće. Autobusi namijenjeni javnom gradskom prijevozu u izuzetno su dobrom stanju, opremljeni tapaciranim sjedalima. Odmah nakon svečanog prijema, jedan od novih autobusa u kojem su se nalazili čelnici Osječke općine krenuo je na probnu vožnju sve do Višnjevca. Putem je prevozio i prilično začuđene putnike i to ovaj puta besplatno. Na zgradi Caritasa u Tvrđi već izvjesno vrijeme u tijeku su radovi na popravku krova i preuređenju unutarnjeg prostora. Za popravku krovišta potrebna su sredstva od 53.000 njemačkih maraka, a za unutrašnje uređenje 26.000 njemačkih maraka. Radovi koje u cijelosti financira Međunarodni Caritas sa sjedištem u Briselu trebali bi završiti za 20-ak dana, a nakon toga preostaje još uređenje pročelja. Do tog vremena nikakva humanitarna pomoć neće se dijeliti u prostorijama Caritasa u Tvrđi, već će se hrana razvoziti po osječkim župama i to na 9 mjesta. Odjeća će se na mjesta podjele razvoziti samo prema potrebi. Nakon uređenja prostorija Caritas i pučku kuhinju, koja bi dobrog za približno 250 osoba, a veliku će pomoć u osiguravanju sredstava za ovu namjenu pružiti i talijanski Caritas. U Osječkoj galeriji Zodijak sinoć je otvorena izložba likovnih ispisa osječkog umjetnika Josipa Karežića. Izložbu autorovih radova rađenih u tehnici suhog pastela otvorio je likovni kritičar profesor dr. Bogdan Mesinger. Josip Karežić sudionik je Osječkog ratnog ateljeja 1991-92. godine, a u samo predvečerje rata bio je sudionik i likovne kolonije đakovačke ergele. Samostalno je izlagao u Osijeku, Zagrebu, Pragu, Kelnu. Na izložbi u galeriji Zodijak izloženi su radovi nastali 1991. i 1992. godine od 2 cjeline. Prva je s tematikom kristala, a druga je posvećena konjima.
Za slikarstvo Josipa Karežića kritičari kažu da je riječ o slikaru koji zna uhvatiti nemir i umiriti ga mirom slike. Izložba će biti otvorena do konca veljače. Na inicijativu Milka Rebe, direktora javnog poduzeća Vodovod, danas je u Galeriji Vodovoda Dobri duh Osijeka održan sat likovne umjetnosti za učenike drugih razreda 3. gimnazije, prirodoslovno-matematičke. Učenici su razgledali postav galerije, a to je trenutno izložba radova Hrvoja Šercara, u čemu im je pomogao profesor Pedagoškog fakulteta dr. Bogdan Mesinger. S učenicima 3. gimnazije satu likovne umjetnosti u galeriji nazočna je bila i njihova profesorica likovne umjetnosti Edita Španović, te je ravnatelj Prirodoslovno-matematičke gimnazije profesor Želimir Jarić. Autor izložbe Hrvoje Šercar poklonio je 18 svojih dijela u humanitarne svrhe, a prihod od njihove prodaje namijenjen je upravo 3. gimnaziji. Očekuje se da će se tako prikupiti dinarska protuvrijednost 6 do 7 tisuća njemačkih maraka, dok je za 5 mjeseci postojanja galerije Dobri duh Osijeka u humanitarne svrhe prikupljena dinarska protuvrijednost od oko 40 tisuća njemačkih maraka. U Osijeku je jučer održana osnivačka skupština Saveza Nijemaca i Austrijanaca, ogranak Beli Manastir. Skupu su bili nazočni Ivan Štark, dopredsjednik Osječke vlade, te Marko Kvesić, povjerenik Vlade Republike Hrvatske za Baranju. O radu Saveza Nijemaca i Austrijanaca Hrvatske govorila je predsjednica Vesna Pihler. Glavne teme održane skupštine bile su povratak u Baranju, ali i organizacija života u progonstvu. Gospođa Pihler posebno istakla da će se tijekom ove godine Savez zalagati za otvaranje vrtića za pripadnike ove nacionalne manjine, za uvođenje njemačkog jezika u škole, te na pomoći Nijemcima i Austrijancima koji su prognani iz Baranje. S obzirom da se baš u Osijeku nalazi najveći broj prognanika iz Baranje, a među njima mnogo Mađara i Njemaca, prišlo se osnivanju ogranka Beli Manastir, koji bi trebao živjeti rad i djelovanje ovih nacionalnih manjina, koje se nalaze u istom položaju kao i Hrvati prognani iz Baranje. U petak navečer u klubu hotela Osijek otvorena je izložba likovnog umjetnika Ivana Francuza. Uvodnu riječ na otvorenju izložbe dali su Vesna Burić, ravnateljica Muzeja Slavonije, i Karlo Karačić, osječki gradonačelnik. Uz malu retrospektivu svojih dosadašnjih radova, Ivan Francuz predstavio je osječkoj likovnoj publici mapu grafika pod nazivom Kruh naš svagdašnji. Predstavljene grafike prikazuju vrlo specifičnu ikonografiju seoske šokačke izvornosti sa simboličnom tematikom kruha. Na izložbi su prikazane i 3 slike Ivana Francuza u ulju sa seoskim temama. Interpretirajući poznate arije iz koncertne i operne literature, u subotu se osječkoj glazbenoj publici solističkim nastupom predstavila Marija Vereš Kimpf. Koncert je održan u svečanoj dvorani Pedagoškog fakulteta izvan redovnih zbivanja koncertne sezone 1992-1993. Svoj solistički koncert Marija Vereš Kimpf održala je uz klavirsku pratnju Silvije Šandor. Stručan i znalački odabir programa proizlazi iz usavršavanja umjetnice u klasi renomirane umjetnice svjetskog glasa Ruže Pospiš-Baldani. Osječka publika imala je priliku uživati u dijelima koncertne vokalne solističke umjetnosti Baha, Pergolezija, Malera, Straussa. Gost večeri umjetnice Marije Vereš Kimpf bio je solist na trombonu Nikola Lampeg. U prostorima hotela Dom željezničara u Osijeku jučer je u organizaciji Bedema ljubavi održan sastanak supruga, roditelja i rođaka pripadnika Hrvatske vojske koji se još uvijek nalaze u neprijateljskom zatočeništvu. Osim njih, na susretu su nazočni bili i roditelji vojnika koji su zatočeni u vojsci bivše Jugoslavije. Na ovom sastanku mogle su se čuti potresne priče onih koji svoje najmilije nisu vidjeli mjesecima, neke i više od godinu dana. Jedine obavijesti koje imaju o stanju svojih supruga i sinova dolaze preko Međunarodnog crvenog križa, dok za pojedine nema nikakvih vijesti ni podataka, čak ni od strane te organizacije. Osim razgovora o dosad učinjenim potezima na oslobađanju hrvatskih vojnika iz zatočeništva, na jučerašnjem je sastanku bilo govora i o organiziranju novih akcija, čak i na međunarodnoj razini, kako bi pokušali ubrzati njihov dolazak na slobodu iz zloglasnih srpskih logora i mučilišta. U Osječkom centru za socijalni rad danas je počela ovjera prognaničkih kartona za veljaču,
te je podjela novčane pomoći za mjesec prosinac. Centar će zbog toga tijekom cijelog ovoga tjedna raditi od 7 do 17 sati. Brojevi na osnovu kojih se prognanici mogu javljati u centar podijeljeni su prošlog tjedna, a na isplatu mogu doći samo oni prognanici koji imaju ovjerene kartone za prosinac. Prilikom podizanja novčane pomoći za cijelu obitelj potrebno je osim kartona predočiti i osobne iskaznice punoljetnih osoba. Ukoliko se pomoć podiže za osobu koja nije član obitelji, potrebna je i punomoć. Iz pojedinih prognaničkih mjesnih zajednica stižu i pritužbe da određeni pojedinci zapravo uopće nisu zaslužili prognanički status jer nisu niti živjeli u mjestu u kojem su prijavljeni, borave negdje izvan Osijeka ili se radi o osobama koje su umrle. Na takve slučajeve obratit će se posebna pozornost. Košarkaši Osijek Oteksa priredili su svojim navijačima neugodno iznenađenje. Naime, bijelo-plavi su poraženi na parketu Zrinjevca od posljednje plasirani Gradina iz Pule sa 93-87. Osječani su tako ispustili 2 vrijedna boda koja bi bila od kapitalnog značaja u borbi za jedno od mjesta koja vode u europske košarkaške kupove. Osijek Oteks, koji je nastupio bez najboljeg igrača Đeva Dalihodića, odigrao je anemično, a utisak je da su učenici trenera Pere Vučice mislili da će pobjeda pasti s neba. Bilo je potrebno samo malo da se Osječani trgnu, pa pobjeda protiv skromnijeg protivnika ne bi izostala. Ovako će osječki košarkaši ova 2 boda tražiti negdje na strani. Ostali rezultati 13. kola prve Hrvatske lige. Šibenik Zagreb Montaža Cibona 78-98. Zagreb Dalmacija Vino 85-68. Croatia Line Zrinjevac 82-87 i Slobodna Dalmacija Zadar 86-67. Rukometaši Osječke Elektre izgubili su u utakmici 15. kola prve Hrvatske lige od Karlovačke pivovare sa 25-22, iako su prvo poluvrijeme Osječani riješili u svoju korist sa 12-11. Oko 400 gledatelja na Zrinjevcu moglo je vidjeti dosta kvalitetan rukomet, u kojem su se isticali povratnik iz Italije Bruno Androš u redovima Elektre, te Jasenko Hegić u Karlovačkoj pivovari sa po 8 pogodaka. Da su Osječani imali više sreće, mogli su i pobijediti uglednog suparnika, ali je fortuna bila naklonjena pivarima. U ostalim utakmicama 15. kola postignuti su ovi rezultati. Đakovo Sisak 20-19, Istra Turist Koning Medveščak 21-20, Sirela Čipoteka 20-18 i Zamet Moslavina 21-14. Inače, snimak susreta između Elektre i Karlovačke pivovare moći ćete gledati u cijelosti na Slavonskoj televiziji u redovitom sportskom terminu. Do kraja prvog malonogometnog prvenstva Neovisne Hrvatske ostala su još 3 kola, koja će biti odigrana 29. i 30. siječnja u Zagrebu. Na osječkom turniru u dvorani Zrinjevac, odigranom pod pokroviteljstvom Izvršnog vijeća Skupštine općine, završeno je 17 od 18 predviđenih utakmica. Naime, u susretu Virovitica Dudovo Bure iz Pakraca došlo je do nereda, pa je osječki sudac Ivan Sesar morao prekinuti susret u 34. minuti utakmice. Osječki hakleri, ekipa Auto Optik Servis Buljubašić, odigrala je od 3 susreta protiv zagrebačkih momčadi samo jedno odlično poluvrijeme. Dogodilo se to u 7. kolu protiv HGK Laterne. Nakon uspavljajućih prvih 25 minuta, u nastavku su se u više nego blistavom izdanju Osječani predstavili svoje publici. Pogodci su padali nakon prekrasnih kombinacija i samo je Sučev zvižduk spasio Zagrebčane većeg poraza. Inače, uoči posljednjeg kruga, naslov prvaka Hrvatske praktički već je osigurala uspinjača, koja je i u Zrinjevcu bila najuspješnija sa sve 3 pobjede. Jučer popodne je u sportskom centru Bikara održana osječka nogometna premijera 93. u kojoj su se sastali domaći drugoligaš Metalac Old i trećeligaš Đakovo Energa. Pred oko 100 nogometnih zaljubljenika susret je završen neriješeno 0-0. Utakmica je poslužila trenerima Kolaku i Majeru da isprobaju kandidate za sastav, tako da smo vidjeli čak 39 igrača. U prvom poluvremenu igrači Metalca Old, koji su na ovoj utakmici nastupili u bijelo-crnim dresovima, imali su nekoliko poluprigoda, ali ih Vidović i Lončarević nisu iskoristili. Domaćin je bio nadmoćniji u prvom dijelu susreta, a tijekom drugog poluvremena plavi mladići, igrači Đakova Energe, zaprijetili su u par navrata opasnim akcijama pred vratima rezervnog vratara Marija Kovačevića.
No osječki drugoligaš je konsolidirao redove i pred kraj susreta ponovno je preuzeo inicijativu, ali susret je završio bez pogodaka. Sudio je Nedjeljko Perković bez grešaka. Nogometašice Osijeka startale su s pripremama pred početak prvenstva u prvoj hrvatskoj ligi za žene. Početak prvenstva je inače zakazan za 21. ožujak, tako da će osječke prvoligašice pod vodstvom šefa stručnog štaba Branka Savljaka i njegovog pomoćnika Kazimira Husića imati dostatno vremena za kvalitetne pripreme. Do prve utakmice za bodove stručni štab Osječanki planirao je odigravanje 9 prijateljskih utakmica, mini vikend pripreme u Velikoj, što bi iznosilo 35 sportskih aktivnosti. Prvih 7 treninga održat će u dvorani Centra za odgoj mladeži, a nakon toga radit će 4 puta tjedno na svom terenu u industrijskoj četvrti. I dok nogometni pogon već ispunjava dio zacrtanog plana, uprava vrijedno radi na osposobljavanju prostorija za normalno funkcioniranje kluba. Očekuju iskreno da će do starta u prvenstvu osposobiti svlačionice za nogometašice i suce, a nakon toga će ti agilni nogometni djelatnici raditi na obnovi cijelog objekta koji je izuzetno stradao tijekom ratnih razaranja Osijeka. Nakon što su otvorili vatru iz pješačkog naoružanja prema kućama uz obalu Drave u Bistrincima, četnici su s područja Baranje danas u 10:30 ispalili 64 mm projektil Zolju i pogodili kuću u samu rijeku. Projektil je prošao kroz zid uz dječju sobu gdje je učinjena veća materijalna šteta, međutim ozlijeđenih nije bilo. Četničke provokacije su se nastavile pa su 2 minute prije 11 sati 2 projektila pala na područje Sveta Ana kod Bistrinaca gdje su na pješčanom sprudu gotovo uništena 2 traktora, a radnici koji su utovarivali robu prošli su bez ozljeda. Ovim teškim provokacijama u Valpovštini prethodile su od samoga jutra žestoke detonacije koje su se čule s područja privremeno zaposjednute Baranje i to iz smjera Jagodnjaka i Torjanaca. Bez obzira na prijepodnevni napad, u Bistrincima ljudi prolaze ulicom i žive kao da se ništa ne događa. Jedino bakice nemoćno šire ruke, vjerojatno se pitajući je li opet počelo. U ulici Braće Radića 40 u dvorištu zatičemo uplakanu i uplašenu djevojčicu koja nas unatoč suzama hrabro odvodi do kuće koja je pogođena zoljom. U trenutku kada su četnici ispalili projektil, u kući se nalazila gospođa Milana Alušinac s 3 djece. Vanesa, Matija i Petar nisu se jako uplašili i znatiželjno promatraju policajce i neznance koji su se vrzmali po kući. U tom dijelu Valpovštine, kod Dravske Kompe, prije 2 dana povučen je punkt Umprofora, međutim poslije informacije o teškoj provokaciji iz Baranje, njihova ekipa je obavila očevid, ali prilično oprezno jer su svjesni da na tom području vreba stalna opasnost, budući da su četnički najistureniji položaji udaljeni svega 200 metara. Opasnosti i očito vlastite nemoći Umproforci su još svjesniji jer znaju da su im srpske četničke formacije prije nekoliko dana bez poteškoća i za dvostruke brave oteli teško naoružanje koje je ponovo bez kontrole. Odlukom Upravnog odbora Hrvatskih pošta i telekomunikacija jučer su poskupjele usluge u unutrašnjem telefonskom prometu. Prema toj odluci dosadašnja cijena impulsa povećana je na 15 hrvatskih dinara. Međutim, nije došlo do izmjene telefonske pretplate koja i dalje iznosi 1000 hrvatskih dinara, a izmijenjena je i određena povlastica za korisnike u stanovima. Naime, do sada je u sklopu telefonske pretplate bilo uračunato 50 besplatnih impulsa, dok sada građani imaju 60 besplatnih mjesnih razgovora. Istovremeno poskupjeli su i telefonski žetoni te čip kartice. Ovo najnovije poskupljenje nije zahvatilo međunarodni telefonski promet jer do promjene može doći samo na osnovu povećanja vrijednosti zlatnog franka.